Križevački trgovački lanac KTC ove godine obilježava 25 godina poslovanja, a 25. grad na čijem je području izgrađen novi KTC trgovački centar je Mursko Središće. Svečanom otvorenju nazočili su brojni visoki uzvanici, no ono što je najvažnije, žitelji Murskog Središća i njegove okolice koji su s nestrpljenjem čekali ulazak u nove prostore trgovačkog centra. Prodajni prostor supermarketa na 800 četvornih metara nudi bogat asortiman prehrambenih proizvoda, pića, proizvoda za pranje i čišćenje, kozmetike, tehničke robe, tekstila, igračaka te raznoraznih kućanskih potrepština. Otvorena je i poljoljekarna te restoran u kojem će se dnevno posluživati svježa topla jela uz mogućnost organizacije svadbenih i drugih svečanosti za čak 200 gostiju. Priča zvana KTC traje dugih 25 godina, a svakim je novim trgovačkim centrom sve jača. Nastojimo je sa svakim novim centrom ojačati i da ona bude sve bolja i bolja. Tako da i ovaj centar pokazuje te simptome kvalitete. U današnje vrijeme teško je opstati i odgovornim poslovanjem rijetko se tko može pohvaliti, no KTC uredno podmiruje sve svoje obveze, a radnici svoje plaće primaju bez dana zakašnjenja, istaknuo je u svom govoru vlasnik Ivan Katavić. A plaće će u središćanskom KTC-u zarađivati 35 djelatnika. Moje iskustvo je da imamo u Hrvatskoj područja, svi su oni dobri, ali da je Međimurje posebno radišni ljudi i poštenih ljudi. Što znači, kada je neko naučio stvarati, onda on cijeni i onoga koji isto to radi. A družiti se dobrima je uspjeh. U vrijeme Došašća Mursko Središće dobilo je poklon vrijedan 2,5 milijuna eura, koji će u najsjeverniji hrvatski grad mamiti vjerne kupce iz različitih krajeva Međimurja. Birajte mudro. KTC.